Ja sam Marko Kutleša, infektolog, intenzivist, radim tu u klinici za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević cijelo svoj radni vijek. Profesionalna godina bila vrlo izazovna, dakle svi znamo, svi smo svjesni ove pandemije. Ona je krenula kod nas krajem drugog mjeseca, mi smo već u intenzivno počeli primati u trećem mjesecu i od onda se bavimo više manje sa COVID bolesnicima. A bilo je nešto i drugih infektoloških bolesnika, ali oni isto sad ne bi trebali biti u ovom periodu zanemareni obzirom da COVID dominira, ali ima i drugih bolesti koje zahtijevaju intenzivno liječenje, infektivne su etiologije. Da, sljedeća godina bi mogla biti što se tiče COVID-a prijelomna. Nadamo se cjepivu, nadamo se dobrom cjepivu i nadamo se da će onda uz procijepljenost i COVID pandemija biti stavljena pod kontrolu, ali ja bih naglasio i potrebu za razvojem antivirusnih lijekova, dakle ne samo sad za COVID, nego općenito, jer virusne bolesti su ono što može ovako napraviti situaciju kao što je bila sa COVID-om. Bio sam ugodno iznenađen da sam dobio ovu nagradu, ja nisam ni znao da me neko kandidira. Ne? I onda sam čuo da me osobno predsjednik komore kandidirao i to baš sam bio počašćen i ugodno iznenađen. I naravno kad te struka dodijeli nagradu, onda to još ima jednu veću dužinu i to te zapravo obavezuje i za budućnost, a nekog ti nagrađuje tvoje prošlo djelovanje.